Gosti u našoj emisiji su članovi karate kluba Sports Life. Povod našeg gostovanja u ovom uzornom i kvalitetnom klubu je vrijedna donacija sportske opreme koju je klubu dodijelila humanitarna organizacija TIKA. U 32 godine postojanja TIKA nesebično sudjeluje u humanitarnoj pomoći širom svijeta i aktivna je na područjima odgoja i obrazovanja, zdravstva, tehnološkog razvoja, građevinarstva, sporta i drugog. Ured u Hrvatskoj otvoren je 2016. godine pri Veleposlanstvu Republike Turske u Zagrebu. U proteklom razdoblju ured je uspio realizirati preko 100 projekata u različitim područjima. Predsjednik karate kluba Sports Life zahvaljuje na vrijednoj donaciji koja će sigurno doprinijeti bržem i kvalitetnijem razvoju njihovih članova. Zadnjih nekoliko godina ostvarili smo zapažene rezultate. Zadnjih nekoliko godina imali smo oko 50 državnih medalja, veći broj medalja na balkanskim prvenstvima, na svjetskim kupovima za mlađe uzrasne kategorije. Prošle godine imali smo također fantastične rezultate, dakle naša članica Iris Kovač je bila zlatna u kategoriji mlađe seniorki i seniorki u Budimpešti gdje je nastupilo oko 2300 natjecatelja, natjecateljica iz 40 zemalja svijeta. Bio je to zaista izuzetno veliki turnir i tad je osvojila dakle, 2 zlata i postala je, dakle, dobila je 3. kategoriju od strane Hrvatskog olimpijskog odbora kao vrsna sportašica. Ema Štivić, naša sportašica, također jedna od najboljih godinama, već osvojila 10 državnih medalja, koja je bila 7. kadetkinja u Europi. Ona je bila prošle godine 3. u seniorskoj konkurenciji. Također jedan jako, jako dobar rezultat. Na Kupu Hrvatske smo osvojili također 4 medalje. Iris Kovač je također osvojila na jednom od najvećih turnira u svijetu u Veneciji. To je bilo dakle u mjesecu studenom, dakle, gdje je nastupilo 85 država svijeta sa svih 5 kontinenata. Iris je radila za brončanu medalju. Evo, nažalost, ostala je bez brončane medalje i bila je u konačnici 5, ali ako imate u vidu da je bilo 70 sportašica u njenoj kategoriji, onda to doista ima određenu težinu. Povod našeg dolaska u klub je bila vrijedna donacija sportske opreme od humanitarne organizacije TIKA. Ovo je jedan za nas jedan zaista svečani trenutak da smo uspjeli naći jednog donatora koji nam je poklonio ovu opremu, zaista vrhunskog brenda Technogym, jednog od najboljih u svijetu. Dakle, to je Turska agencija za koordinaciju pri vladi Turske, Republike Turske, koja ovdje djeluje od 2016. godine, koja je napravila već preko 80 projekata, jedna humanitarna organizacija koja pomaže zaista svakome. Oni djeluju u cijelom svijetu, preko 180 zemalja svijeta, od Antalije, preko Afrike, Azije, Amerike i svugdje pomažu i također su ovdje, dakle, u Hrvatskoj stacionirani. Mi smo ih zamolili preko našeg saborskog zastupnika, gospodina Veljka Kajtazija, koji u stvari zastupa tursku nacionalnu manjinu i to je u stvari ta bila poveznica gdje je gospodin Kajtazi napravio zaista čudo za naš klub i zaista, evo, dobili smo vrhunsku donaciju, opremu koja će nam koristiti za provođenje naših trenažnih procesa, za kardio treninge, za treninge funkcionalne sposobnosti, treninge jakosti, snage i tako dalje, svih motoričkih sposobnosti, tako da smo izuzetno sretni i zahvalni na ovo iznimno velikoj donaciji humanitarne organizacije TIKA. Eto, tom opremom svoj trenažni proces dižete na višu razinu i sigurno da će vam itekako dobro doći, kako smo rekli, u trenažnom procesu i pripremi svojih igrača i članova. Apsolutno, to je dakle oprema koja će trajati godinama i godinama, koja će ovoj našoj maloj dječici sigurno vrediti, jer oprema koja se ne troši, koja će trajati, kao što sam rekao, godinama, i sigurno će ova oprema pomoći čak i ovim našim najmlanjim kikačima koji imaju 6 godina ili 7 godina, oni će sigurno isto tako moći vježbati na ove opreme i mislim da svi možemo biti zadovoljni, i djeca, i roditelji, i mi, i treneri, tako da u principu iznimno smo zahvalni humanitarnoj organizaciji TIKA, dakle Turska agencija za koordinaciju i razvoj u Republici Hrvatskoj. Odlična sportašica i uzorna mlada djevojka Iris Kovač svojim rezultatima na domaćim i međunarodnim natjecanjima ponosno pronosi ime svog kluba i grada po Hrvatskoj i Europi.
Moji su roditelji htjeli da se bavim nekakvim sportom i susjedi su svog sina vodili na karate. Ja sam prvo htjela ići na atletiku, ali toga nije bilo. I ja sam bila onda došla na prvi trening i nisam znala koji je sport, čime se uopće bavim i samo sam bila ako može, može. I na kraju mi se bilo svidjelo i tako sam bila onda ostala do sada. I tako je prošlo 15 godina i super je. Evo, malo ćemo proći tih 15 godina kroz vaše rezultate, pa ovo je prilika da se pohvalite sa rezultatima najbolje. Pa sa 17 godina sam bila državna prvakinja u kategoriji juniorke do 59. Osvojila sam dvije bronce na svjetskoj lizi za mlađe i bila sam prva na svjetskom kupu. Od nedavnih rezultata bila sam u Budimpešti prva u kategoriji seniorke i mlađe seniorke do 61. To je bilo više medalja u Budimpešti. Da, tad smo imali izborno za seniorsko prvenstvo za svjetsko. Nažalost se nisam bila kvalificirala zbog ozljede, ali je bilo super prošlo i dalje. Evo, povod našeg dolaska ovdje u vaš klub je donacija, vrijedna donacija humanitarne organizacije TIKA. Pa nam kažite što znači ta oprema za vas osobno u smislu trenažnog procesa i za cijeli klub. Dakle, jako smo zahvalni na donacijama jer te donacije neće samo meni ići u korist nego svim članovima kluba. Osobno smatram da je to super radi ambijenta, kako bi se mogli fizički bolje spremiti za natjecanje i preventirati dalje ozljede. Kako je trenirati u karate klubu Sports Life? Pa meni je odlično, ovdje to sam već godinu dana i užas nema puno, ali nije bitna kvantiteta, već kvaliteta, tako da sam ja jako zadovoljna. Glavni inicijator vrijedne donacije sportske opreme bio je Veljko Kajtazi, saborski zastupnik koji je kao bivši sportaš i karataš prepoznao kvalitetan rad karate kluba Sports Life i odlučio im pomoći preko humanitarne organizacije TIKA. Imajući u vidu da sam 48 godina u karateu bio i moja ljubav prema karateu i dalje, i naročito ovako kad su u pitanju mali klubovi. Velika mi je želja naravno pomoći koliko god mogu i tako da svi klubovi koji dolaze ili koji mi šalju neke određene zamolbe, želim pomoći. Isto, inače kad je u pitanju Sport Life, imat ću vidu da tu u blizini možda 20 metara stanujem, znači ja sam tu već 43 godine i tako da svaki kutak ovog naselja Kneže poznajem i došao sam uz zamolbu gospodina Džezimira da se uključim i da malo treniram i tako je počelo kad sam ja već vidio da nemaju nikakve uvjete. Prateći njihov rad vidio sam da oni ne da imaju dobre rezultate nego imaju odlične rezultate, a ako već nabrajaju kao što je malo prije predsjednik nabrajao rezultate koje oni imaju. Evo, zaista vrijedna donacija opreme koja će itekako dobro doći članovima kluba u trenažnom procesu i gdje će se naravno putem te opreme razina rada dići puno više. Naravno, pa bez određenih donacija karate ne može opstati. Tako ni Sport Lab ne može opstati bez određenih donacija. Ali to su male donacije, to ne radi se o velikim donacijama. Znate, to su male donacije, a bez novčane pripomoći oni ne mogu, znači nije dovoljno da oni imaju samo sportsku opremu, ako sa druge strane ne mogu otići ili pristupati na određena natjecanja koja su jako, jako bitna. A za to treba određena financijska pomoć, a oni nemaju. I tako da, evo, ja pozivam sve one simpatizere karatea da na bilo koji način da pomognemo svi zajedno Sport Life-u da oživi, da mogu otići jer ova krasna djeca i ovi uvjeti koje oni imaju, nemaju neke uvjete da bi mogli kao možda pojedini klubovi koji imaju puno bolje uvjete, a imaju puno manje rezultate ili nikakve rezultate za razliku od njih koji imaju nikakve uvjete, a imaju jako dobre rezultate, a s druge strane isto tako nemaju financijske pomoći nego sami sebi financiraju od roditelja pa svega ostalog. Ja sam više puta i u Saboru pričao o tome da 70-80% sredstava su uključeni upravo roditelji, znači plaćaju članarinu, djece omogućavaju financijska sredstva za nastup na natjecanjima, onda različite seminare i sve ono ostalo.